predlažem da kad se probudimo, da prvo naše svjesno kretanje uma, dakle misli, volje, pa i osjećanja, i ona će se priključiti, da budu prinijeta imenu Božje. Kratkim molitvenim vapajem: Gospode, Isuse Hriste, Sine Bože, pomiluj me grešnog. Pa onda kroz dan, onako u nekim cik-cak kretanjima, da proštepamo vrijeme Bogom darivano, da stičemo sve više tu naviku i naš život će zadobiti jednu potpuno novu vrijednost. Živjet ćemo na jedan u blagodati potpuno drugačiji način, bez da se išta oko nas promijenilo, ali unutar nas blagodaću zablisteće svjetlost nebeskoga carstva.